Na europarlamentarnim izborima možda najveći debakl doživjeli su laboristi. Stranka koja je prije 2 godine na parlamentarnim izborima osvojila 6 mandata. Na izborima za Europarlament prošle godine dobila 1 zastupnika, a ove ni jednog. Dragutin Lesar preuzeo je odgovornost za poraz i još u izbornoj noći dao ostavku, što se kod nas rijetko ili nikad ne događa. Sinoć je zasjedalo predsjedništvo stranke i za vršiteljicu dužnosti predsjednika stranke predložilo Nancy Tireli. Gospođu Tireli pozdravljam u Pulskom studiju. Dobro vam večer. Dobro večer. Jučer ste imali predsjedništvo. Pretpostavljam da ste analizirali rezultate. Što je zaključak? Što je krenulo po zlu? Zašto ste izgubili izbore? Pa ja ne bi baš bila tako kritična prema laboristima i rekla da su laboristi gubitnici ovih europskih izbora. Ono što laboriste karakterizira jeste to da su laboristi na ove izbore kao i uvijek izašli samostalno, da su 2 velika bloka izašli u koalicijama i sad kada bimo gledali stranku po stranku, onda bimo vidjeli tko je koliko pao. Evo, profesor Lovrinčević je govorio malo prije koliko je izuzetno važno raditi dobre i kvalitetne analize da bimo znali koji su nam u stvari rezultati i što nas čeka. To se dogodilo i sa analizom oko laborista koja svakako nije takva. Laboristi nisu toliko veliki gubitnici i smatram osobno da su laboristi zbog svog predsjednika Dragutina Lesara jedni od moralno najvećih pobjednika ovih europskih izbora. Sazvan je izvanredni sabor stranke. Hoćete li se kandidirati za predsjednicu stranke? Mene je sinoć predsjedništvo stranke predložilo kao vršiteljicu dužnosti predsjednice do izbora novog rukovodstva na sljedećem saboru stranke koji bi se trebao održati najkasnije do mjeseca svibnja sljedeće godine. Na meni je sada da odradim i ispoštujem povjerenje koje su mi kolege iz predsjedništva, da tako kažem, poklonili, da čekamo odluku Nacionalnog vijeća koja je u subotu da se ta odluka predsjedništva potvrdi, da svi zajedno idemo dalje, a do sljedeće godine, do mjeseca svibnja imamo vremena svi zajedno vidjeti tko je najbolji i najkvalitetniji kandidat da bude uistinu i novi predsjednik laborista. Dobro, pred strankom je sada veliki posao. Do parlamentarnih izbora je 1,5 godinu. Kako vratiti povjerenje birača? Mislim da će se povjerenje vratiti i da je povjerenje u ostalom i nije toliko izgubljeno. Europski izbori su jedno, izbori za Hrvatski parlament nešto sasvim drugo. Građane Hrvatske ne interesira toliko Europa koliko ih interesira stanje u Hrvatskoj zbog svih ovih alarmantnih pokazatelja o kojima svakoga dana slušamo i bez obzira na optimizam naše vlade i naših ministra koji nas uvjeravaju da je iz dana u dan, odnosno iz kvartala u kvartal, sve bolje i bolje. Činjenica jeste da građani žive lošije, da poduzetnici posluju lošije, da su dugovanja sve veća i veća. I to je ono oko čega laboristi vode brigu, za što se zalažemo i kada netko kaže da smo u ovom našem mandatu bili samo populisti, ja bih voljela da svatko tko tako kaže pogleda malo stranice na Saboru i evo nađe onih više od 20 zakona koji su laboristi predlagali, što zakona o poreznoj reformi, što ostalih zakona, gdje smo sa novim prijedlozima i sa novim zakonskim rješenjima pokušavali upravo spriječiti ovo što se sada dešava. Nažalost, laboristi su oporba, vladajući vladaju tako kako vladaju, situacija jeste takva kakva jeste i građani konačno moraju početi gledati tko što nudi, tko što govori i tko je koliko principijelan u provođenju svoje politike i u onome što zagovara i što u konačnici misli realizirati. Evo, za kraj, gospođo Tireli, ovi izbori su pokazali da se ipak birači opredjeljuju za HDZ, odnosno SDP. Ima li mjesta za afirmaciju drugih stranaka ako ne koaliraju, naravno, s SDP-om ili HDZ-om? Uvijek ima mjesta za svaku stranku koja želi nešto promijeniti na bolje, pa tako i za laboriste. Koliko su koalicije opasne, odnosno
Koliko mogu naštetiti društvu pokazuje i ova naša bliža povijest gdje vidimo da nitko u stvari nije odgovoran. Vi sada nemate koga prozvati za situaciju koja je u Hrvatskoj. Ukoliko dirate u SDP, oni kažu da su u koaliciji sa HNS-om. Ukoliko želite optužiti za nešto HNS, oni kažu da nisu oni krivi jer su ipak u koaliciji. Dakle, to jesu neke situacije o kojima građani moraju voditi računa i gdje u istinu svaka stranka mora stajati iza svojih programa, svojih načela, svojih ideja koje ima i koje zagovara i tek kada svatko bude od nas stao iza onoga što radi i kad bi svatko od nas odgovarao za ono što radi, najprije imenom i prezimenom, a onda tim imenom i prezimenom kao član određene stranke, mislim da bi se stvari počele polako mijenjati na bolje iz jednog jednostavnog razloga što bimo znali tko je kriv i što bimo na to mogli odreagirati promptno, a ne da nam se dešavaju situacije gdje u nekakvom odmaku od 2 ili 3 godine netko nekoga proziva i to samo zato što on u određenom trenutku nije odradio svoj posao za koji je bio plaćen i za koji je kao takav odgovarao. Gospođo Tireli, hvala vam na gostovanju u Studio 4. Evo, želimo puno uspjeha vašoj stranci. Hvala vama.